Dakle, ukazujem ovako. Zašto tone Venecija? Gledam u nebo iznad Venecije. Ništa se promijenilo nije 7 milijardi godina. Gore ima Bog. On stvorio je svemir. 7 milijardi svjetova u svemiru. U svakom svijetu mnoštvo naroda, bezbroj jezika i po jednu Veneciju. Narode stvorio različitim, na uho im šapnuo, sada upoznajte jedni druge. Sijaset jezika dao da ih uče jedni od drugih, kroz jezike da se upoznaju i svi od toga bivaju bogatiji i bolji. Veneciju dao kao pticu i ribu, što je dao da ljudi i narodi vjeruju u njega čudeći se njegovim djelima. Gledam u nebo iznad Venecije. Gore i posvuda jeste Bog, jedan, što stvorio je svemir, 7 milijardi svjetova u svemiru, u svakom svijetu, bezbroj jezika i naroda i po jednu Veneciju. I jedan malehni narod dao u jednome svijetu na kopnu, što ga zovu Europom, u plemenu Južnih Slavena. Tu je granica Bosna, Bosna, Bosna. Dodiruju se tu i tuku istočni križ i zapadni križ, od jednog križa nastali. A bošnjački narod je pitom, zato prihvati ruku treće vjere, u jednoga Boga koji nije rođen, niti je rodio, a gospodar je svjetova i vladar sudnjega dana. Gledam u nebo iznad Venecije. Zemaljski su gospodari namjerili da bošnjačkog naroda nema. Venecija tone, Europa tone, tone kolijevka i dijete u kolijevci tone, tonu kontinenti, tone vazna u staklu, tone ruža u vazni od stakla Murano, tone Murano, hotelska soba tone i društvo mrtvih pjesnika tone. Zašto ne treba na svijetu da ima naroda bošnjačkoga? Među bojama, jedna boja manje, među mirisima, jedan miris manje. Zašto ne treba na svijetu da ima ova Venecija? Među čudima, jedno čudo manje. Gledam u nebo iznad zemaljskog svijeta. Jedna se zvijezda u dugome luku ruši u bezdan svemira, kao da pade posred kanala Grande. Zemaljski svijet među 7 milijardi vasionskih svjetova hoće da ostane siromašniji za cijel jedan narod. Takva je volja zemaljskih gospodara. U svemiru tada jedna zvijezda pada. Zato tone Venecija. Svemir bude siromašniji za cijel jedan svijet.
Takva je volja gospodara svjetova, takva je volja vladara sunnjega dana.